Inače dolazim često, ne često nego malo češće. Ovdje sam kršten u ovoj crkvi, kuća mi je malo niže dole. Svaku godinu posjećujem, svaki mjesečno obavezno jednom dolazim u gradu, bez obzira. Mnogo sam emotivno vezan za ovaj grad. Ovdje sam odrasao, ovdje sam školovan. Mladost mi je prošla ovdje. Nadam se da ćemo se ipak jednog dana i vratiti. Srušena je. Kompletno je srušena do temelja. I tako. Otac je ubijan 2. augusta, brat kidnapovan i ne bih želio više o tome